Nešto je opasno u zraku ovih dana. Nešto je opasno u zraku, osobito kada će mnogi katolici slaviti noć vještica i dati ih Hosanu, slavu vragu, koji, ako i čašćan samo u jednoj noći, misli da polaže pravo na osobu. Stoga nemojte biti iznenađeni ako se čini da svijet ide prema dolje. I ako je sve tako loše kako je. Stoga nemojte se čuditi nervoznoj djeci punoj bijesa, opsjednutim, depresivnim. Poručio je jedan od najpoznatijih egzorcista svijeta, otac Gabriele Amorth. Pozorio je da su jeziva maskiranja, naizgled bezopasna, počast knezu ovoga svijeta, vragu. Jako mi je žao da se Italija, kao i ostatak Europe, udalja od Isusa. A čak odaju počast Sotoni. Noć vještica je svojevrsna seansa spiritizma. A vrag je želi predstaviti u obliku igre, zabave. Vidite, on uvijek tako predstavlja grijeh, jer inače nitko ne bi htio griješiti. Lukavost vraga je baš ovdje. Sve predstavlja u obliku nevine zaigranosti. I grijeh više nije grijeh u današnjem svijetu. Sve je kamuflirano u obliku potrebe, slobode, osobnog zadovoljstva i užitka. Čovjek je postao Bog sebe samoga. I to je upravo ono što želi vrag. Kao i prije nego što muškarac prevari ženu. Prvo počne sa bezazlenim flertovanjem. Sve izgleda tako bezazleno, nevino, ali na kraju završi sa grijehom koji ima gorke posljedice. Tako i ova noć vještica. A koliko je to benigno, zapravo nevjerojatno opasno, otkriva i činjenica da recimo da se u Americi, otkuda se popularizira ovo demonsko slavlje, svake godine, baš u toj noći, nestaje rekordan broj djece. Postoji svjedočanstva tisuća ljudi, bivših satanista, koji otkrivaju da se u toj noći vještica, da su oni sudjelovali u ritualnim žrtvovanjima, te da razne satanističke sekte upravo te noći djeluju diljem svijeta. A tome se tako rijetko ili nimalo govori. Kršćani moraju znati što se događa. Tome je progovorio danas kršćanin John Ramirez, a nekoć je bio duboko ukorijenjeno u satanizmu. Postoji citat Antona Lavea, osnivača Satonine crkve, gdje on svojim vlastitim riječima kaže: želim zahvaliti svakom kršćanskom roditelju, ne Budi ni Muhamedu, već svakom kršćanskom roditelju. Želim im zahvaliti što oni dopuštaju svojoj djeci da slave vraga jednu noć u godini, a to je noć vještica. Vidite, on namjerno zahvaljuje kršćanskim roditeljima. Hvala vam što ste dotjerali svoju djecu, promijenili im identitet, duhovno ih žrtvovali, ko bi odali čast Sotoni jednu noć. Đavo je na dijelu i vreba u sjeni ciljajući na kršćane. Postoji duhovna borba, duhovna atmosfera. Kršćani moraju prakticirati razlučivanje, opremiti se biblijskim znanjem, kako bi shvatili da je đavo stvaran. Mnogi koji slijede Krista duhovno ratovanje uopće ne shvaćaju ozbiljno, što je zabrinjavajuće. Isus nije olako shvatio đavola u Svetom pismu, suprotstavljao mu se Božjom riječom, nije pričao o njemu, suočio se s njim. Isus mi uvijek govorio: odlazi od mene, Satono. Zašto ne slijedimo Isusove stope? Tko je izbacio više đavola nego Isus? Ramirez kaže da dok je bio satanist, da je znao da kršćani imaju autoritet i moć, da kršćani mogu uništiti kraljevstvo tame, ali problem je što oni zato ne znaju, ne koriste svoje znanje. Ne znaju kako iskoristiti. To je tužno kod kršćana. Moramo čitati Božju riječ. Oduprijeti se Satoni, oduprijeti se negativnim mislima. Raditi stvari koje ne proslavljaju Boga. Ramirez je slavlje noći vještica usporedio s varanjem Isusa. To je kao da imate veze za jednu noć s vragom.
Imate noć s vragom. Za mene je to zašto bih prevario Isusa. Isus te ne vara. Ne vidim da će jedan sotonist ikada doći raditi nešto u crkvu na jednu noć. Nema šanse. Budite pobjednik i učinite Isusa Krista ponosnim što vas izabrao za bitku. Đavo ti želi ukrasti tu svrhu, identitet. Ramirez je otkrio da dok je bio sotonist da je u listopadu izvodio ceremonije, rituale i primao recepte od demona u spiritualizmu. Demoni su silazili na zemlji. On govori, vjerujte, demoni su dosljedni, uporni, oni se ne igraju. Oni osvajaju duhovno teritoriju u vašem životu. Ali zapamti, ti imaš slobodnu volju. Imaš slobodu izbora. Ne pristane na sve što ti svijet nudi. Koristi razlučivanje. Slijedite Krista, opraštajte onima ako vam čine nepravdu. To je primjer kako kršćani mogu pobijediti neprijatelje.